Gotovo godinu dana, točnije od mjeseca rujna 2013. do lipnja 2014. provodio se u Crikvenici, Opatiji i Kidričevu i Ajdovščini, slovenskim gradovima, projekt Mladi u zajednici bez barijera. Sad ovako na kraju projekta svih zajedno, evo drago nam je da nam se pridružio naš zamjenik gradonačelnika Veselko Mutavgić, Ruža Marta, voditeljica projekta iz Opatije, svi je znate. I naše pročelnice, znači Jasna Perhar, pročelnica upravnog odjela za financije, Jasnika, pročelnica upravnog odjela za društvene djelatnosti i voditeljica odsjeka za gospodarstvo projekta i turizam Sjeverni Mislić. Pa evo bih dala riječ Marti da malo predstavi što smo mi to sve radili u zadnjih 8 mjeseci. Projekt je zaključen završnom prezentacijom koja se je održala u gradskoj upravi u Crikvenici. Savjeti mladih Opatije i Crikvenice bili su inicijatori projekta Mladi u zajednici bez barijera, koji je financiran iz programa Europske unije Mladi na djelu, a sufinanciran od gradova Opatije i Crikvenice. Međutim, upravo u tome javne politike Europe upravo naglašavaju taj moment da mlade ne možemo prepustiti tome i reći evo vam to imate sve, nego ih moramo poticati i omogućavati i uključivati. Znači, aktivna uloga je gradskih uprava i političara oko uključivanja mladih. Znači, ne možemo to prepustiti mladima. Da oni sami i dalje budu pasivni. Ne? Znači, treba ih naći načina kako ih uključiti ako oni to sami nisu. I nakon toga smo otišli u Opatiju. Nakon Kidričeva smo otišli u Opatiju. I onda smo rekapitulirali sve što smo naučili, ne bili još jednom analizirali problema mladih u gradovima. Cilj projekta bio je aktivno sudjelovanje mladih u politici, te su tako i sudionici projekta sastavili manifest mladih i gradova. Manifest sadrži gotovo 10 točaka, najvažnija područja od interesa za mlade, koji je usklađen sa Europskom strategijom za mlade. Zamjenik gradonačelnika grada Crikvenice Veselko Mutavgić potpisao je manifest u ime grada. Naglasio je kako se raduje i podržava bolju suradnju gradske uprave i mladih. Agencija za mobilnost i programe Europske unije je projektu dodijelila priznanje Baltazar za uspješno implementiran proces učenja tijekom provedbe projekta Mladi u zajednici bez barijera. Projekt je rezultirao i priručnikom za mlade mozaik znanja, vještina i iskustva javnog zagovaranja interesa mladih na hrvatskom i slovenskom jeziku, koji sadrži materijale sa svih edukativnih modula, njih 4, kao i vježbe za praktičan rad sa mladima. Autorica priručnika, ujedno i voditeljica projekta Marta Berčić, istaknula je kako priručnik služi za uspostavljanje strukturiranog dijaloga u drugim sredinama koji žele uspostaviti kvalitetnu suradnju i komunikaciju između gradskih vijeća, službenika u gradskim upravama i mladih, što je u naša 4 grada postignuto ovim projektom. Pa imate ovdje u priručniku, imate koje su sve moguće situacije o pridonošenju političkih odluka, kakve se odluke se donose i kako se one tiču mladih. Što je to strukturirani dijalog, kako čitati proračun, kako osmisliti kampanju, uspješno komunicirati sa političkim predstavnicima, kako osmisliti promidžbene materijale, naučili su sudionici projekta na 4 modula. Nadamo se da će se provoditi još sličnih projekata i inicijativa kako bi se povećao utjecaj mladih u političkom i društvenom životu zajednice.